Lijep pozdrav poštovani gledatelji, lijep pozdrav dragi poljoprivrednici. Dobrodošli u Zlatnu dolinu. Vukovarsko-srijemska županija i Upravni odjel za poljoprivredu i infrastrukturu početkom godine pokrenuli pilot projekt Savska prijestolnica Vukovarsko-srijemske županije za koju su izabrani svinjarevci. Pokušavamo pokazati da se može opstati na selu i ostati na selu. Zahvaljujući dobrim vremenskim prilikama u listopadu i studenom, proizvođači duhana uspjeli pobrati sav ovogodišnji urod. To je barem donekle ublažilo posljedice suše i tuče koje su prinos smanjile oko 20%. Imamo i sreću što nam cijeli 10. mjesec je protekao bez mraza, tako da su proizvođači uspjeli obrati sav duhan. Unatoč sistemu za navodnjavanje, suša umanjila prinos na začinskoj paprici. Ove godine se suša dosta oštetila u poljoprivredi što se tiče prinosa i svega. Iako imamo sustav za navodnjavanje, ali su temperature bile prevelike da biljka uopće nije mogla funkcionirati. Proizvodnja božićne zvijezde je vrlo zahtjevna i skupa. Tradicionalno najviše se kupuju crvene zvijezde. Tradicija je tradicija. Šećera s naše njive. Prije upotrebe pažljivo pročitati deklaraciju šećera. Za obavijesti o sjetvi šećerne repe i nus pojavi dobre zarade, upitati najbližeg uspješnog poljoprivrednika ili agronoma sladorane. Vukovarsko-srijemska županija i Upravni odjel za poljoprivredu i infrastrukturu početkom godine pokrenuli su pilot projekt Selska prijestolnica Vukovarsko-srijemske županije za koju su izabrani svinjarevci. Namjera je bila omogućiti malim slavonskim selima da se pokušaju što bolje uvrstiti na turističku kartu kontinentalne Hrvatske. 11 mjeseci poslije projekt je došao do kraja, a na završnoj konferenciji održanoj u Svinjarevcima predstavljeni su postignuti rezultati. Svinjarevci, malo pitomo ušoreno selo s oko 300 stanovnika, ove godine postalo je seoska prijestolnica Vukovarsko-srijemske županije. Donijela je ova nesvakidašnja titula mnogo novih aktivnosti u malo mjesto u koje su se rado uključile brojne lokalne udruge. Jako sam zadovoljan, moram priznati da je ovo neka možda 20-30 aktivnosti koja se ovdje događa, pokazao da malo selo može odgovoriti na zahtjeve organizacije velikog broja događanja, da lokalna samouprava kad je sklona, a evo uopće Bogdanovci jesu bila sklona, pomoći maloj zajednici i pokazao da smo svi u stvari vrlo aktivno civilno društvo. Dakle, kad selo sa nekih 150 ljudi kroz 6 udruga može odraditi 20-tak događaja godišnje i mobilizirati se u svakom slučaju za sve aktivnosti, pokazao jako dobro i baš sam sretan da odabir Svinjarevac kao pilot projekta je pokazao uspjeh. Dakle, u Svinjarevcima kao prva seoska prijestolnica 2017. godine pilot je taj projekat i dosta toga je pripomoglo na malim Svinjarevcima. Gledajte, znamo da se ljudi raseljavaju, da je problem gdje god kreneš, gdje god se okreneš, ali Vukovarsko-srijemska županija s ovim projektom je pomogla Svinjarevcima. Znamo da je tu zajedništvo u Svinjarevcima, to i ostale općine znaju, ali to zajedništvo sad se isplatilo. Sad se isplatilo zajedništvo sa Vukovarsko-srijemskom županijom da pripomognu i financijski i materijalno i samim radom. I to se sad odrazilo na sve udruge i dosta je to bilo i aktivnosti tijekom cijele godine. Rad se isplatio. Osim mnogobrojnih odrađenih manifestacija, pozitivni tragovi projekta ostaju vidljivi i na komunalnom uređenju Svinjarevaca. Pa činjenica jeste da smo županije i opće uložili nekih 200.000 kuna recimo u selu u smislu da smo pomogli udruge, da smo obnovili ovaj dom vatrogasni u kojem se u stvari sve ili većina stvari događala. A konkretni pokazatelji su, pored toga što smo uređenje cvijeće i ostale sitnice koje su njima jako važne, jer to do sada nisu ne imali, dakle da smo mobilizirali sve udruge, da su one postale aktivnije, da su ustanovile neke svoje već redovite aktivnosti, da su dobile partnere iz drugih krajeva. Ima i gospodin
drugih efekata, dakle kroz projekt De Minimis su dodijelilo se i nekih 50-ak suprasnih nazimica u obitelji, tako da radilo se i na dijelu športa i kulture, tradicije, folklora, gospodarstva, ja sam pravo zadovoljan. Za naše selo pun, znači malo smo selo, čulo se i vidjelo se za nas. Uredili smo vatrogasni dom, uredili smo lovački dom. Naše selo je uredito, znači, hultikulturo. Jedna velika promjena se vidjela, znači, pomoć županije oko uređenja naše crkve, uređenja stope Svetog Martina, to sve kroz projekt, znači, seoska prijestolnica. Za naše selo puno. Osim komunalne infrastrukture, unio je ovaj projekt i dašak optimizma u pomalo uspavano mjesto. Vidi se da je pomak i da ovdje života ima i ovdje da će života biti, što je i sama svrha ovog projekta. Jer ima dosta sela u Vukovarsko-srijemskoj županiji koji imaju takav problem i to raseljavanje i zaposlenje, nažalost, i takve stvari. Ali vjerujem ovim projektom i za ostale koje će biti seoske prijestolnice da će to puno pripomoći. Najznačajnije aktivnosti za vaše sumještane koje su? Pa domaće što je bilo, što kažu, natjecanje orača koje je već druge godine bilo kod nas opet organizirano. Zatim povijesne neke činjenice koje nažalost mještani nisu znali. Dosta su toga otkrili, general na primjer je bio iz Svinjarevaca u Austro-Ugarskom ratu. Znači, to je neke od činjenica koje je jako lijepo znat za jedno selo da imaju svoj povijesni sadržaj. Pokušavamo pokazati da se može opstati na selu i ostati na selu, da ćemo maksimalno dati od sebe sve kao županija, da se program opstanka sela, opstanka obiteljskih poljoprivrednih domaćinstava može u budućnosti živjeti ovdje. I evo, meni je drago da je Svinjarec to mjesto i svih ovih mjeseci što se događanja i događaju ovdje i što ćemo dati poruku ovom dijelu naše istoka Hrvatske da moramo, možemo i imamo potencijale i ljudskih i resurse u poljoprivredi, u državnom sektoru i ostalim područjima da možemo turizmu kontinentalno, da možemo to ponuditi i da stvaramo uvjete za živjeti. Bude optimizam ovakvi projekti i u ostalim slavonskim općinama koje se bore sa sličnim problemima. Imaju li mala mjesta u Slavoniji budućnost? Pa zasigurno imaju. Evo, kroz ovaj projekt ja bih rekao da su Svinjareci živjeli ovu godinu, ali kroz ono što su provedbom ovoga projekta sami promovirali i prikazali malo široj javnosti, zasigurno imaju perspektivu, ali evo, vremena u kojima jesmo, nadajmo se, budimo optimisti, nadajmo se projektu Slavonije, nadajmo se reakciji centralne države da će malo više injektirati sredstava u ove naše sredine, jer zasigurno, kažem, potencijala imamo i mislim da treba samo malo optimizma i jedan zamah za neka buduća i bolja vremena. Nažalost, evo, naša mala mjesta trpe one trendove i posljedice koje se dešavaju već duže niz vremena, a prvenstveno govorim o odlasku mladih ljudi u veće sredine, što je nažalost evo, nekakav veliki trend općenito kod nas u državi, tako i kod nas u nas županiji. Zbog toga ove projekti koji na neki način populariziraju mala mjesta su nam itekako dobro došli. Svako naše malo mjesto ima svoje prirodne resurse, svoje prirodne ljepote i mi smo već naše malo mjesto, da kažem, Opatovac kroz neke europske projekte uključili u neke aktivnosti koje se bave isključivo seoskim malim ruralnim sredinama, pa je recimo naselje Opatovac dio jednog europskog projekta gdje se ta mjesta sa nazivom Apati zajednički okupljaju, promoviraju svoju kulturu, športska događanja i slično. Zaista za jednu malu seosku sredinu pravi i odličan projekt u kojem se pokazuje i dokazuje da i male sredine, dakle baš ono posve male sredine i najmanja sela mogu se u tome pronaći i mogu svoje selo podići na jednu puno veću i višu razinu kvalitete življenja. Jel? Jer kroz ovo što sam vidio i malo pročitao, sad ću se upoznati detaljnije, vidim koliko toga puno je na svim poljima života zaista učinjeno i koliko to može unaprijediti sam život u jednom selu. Što je u konačnici bio cilj projekta Seoske prijestolnice, pred kojim je po svemu viđenom i odrađenom svjetla budućnost. Zahvaljujući dobrim vremenskim prilikama u listopadu i studenom, proizvođači duhana uspjeli su pobrati sav ovogodišnji urod. To je barem donekle ublažilo posljedice suše i tuče koje su prinos smanjile oko 20%.
u Slatinskom agroduhanu, ovih je dana počela i prerada duhanskog lista. Planiraju preraditi 1500 tona duhana iz domaće proizvodnje koji će završiti na inozemnom tržištu. Miris duhana širi se slatinskim pogonom. Više od 150 kooperanata proizvelo je oko 1500 tona duhanskog lista kojeg će Agroduhan nakon prerade prodati na inozemnom tržištu. Agroduhan svoje proizvode plasira maltene po cijelom svijetu. Pretežiti kupci su nam u Europi, međutim i u Indoneziji i u arapskim zemljama završava duhan. Duhan prerađen, znači obrađen iz agroduhana. Pretežiti dio kupaca je u Europskoj uniji, međutim onda se taj duhan trguje po cijelom svijetu. Nažalost, na području Republike Hrvatske apsolutno ništa ne prodajemo. Klimatski nepovoljnu godinu poput ove ne pamte ni proizvođači ni prerađivači duhana. Suša i tuča uništile su dobar dio uroda. Proizvodnju duhana ugovorili su na 855 hektara, a led je zahvatio više od trećine površine. 320 hektara je zahvaćeno tučom i to baš u našem centru, znači područje oko Slatine, gdje su štete enormno visoke. Znači radi se oko 50 hektara totalnih šteta, a i ove štete oko 50%, to je već blizu totalnih šteta, tako da su nam znatno umanjeni prinosi. Negdje po mojoj procjeni možda neki 250 tona duhana nam je samo na račun štete umanjen prinos. Sreća u nesreći ove su godine, kaže Bilem, ipak dobre vremenske prilike tijekom listopada. Imamo i sreću što nam cijeli 10. mjesec je protekao bez mraza, tako da su proizvođači uspjeli obrati sav duhan, pa na neki način smo otkupili više duhana nego što smo planirali. Sav duhan koji su otkupili od svojih kooperanata, 52 stalno zaposlena i 90-ak sezonskih radnika, preradit će za 3 mjeseca. Da bi kapacitet pogona iskoristili i u ostatku godine, Agroduhan počinje provoditi novu poslovnu praksu. Ove godine smo počeli raditi uslužnu obradu za ino partnera. U veljači smo obradili negdje oko 140 tona, u rujnu smo obradili oko 250 tona i sad u prosincu upravo stiže duhan iz Njemačke. Očekujemo do 600 tona koje bi obrađivali u prosincu mjesecu i s tom praksom mislimo nastaviti u budućem periodu. Duhan koji uslužno obrađuju razlikuje se ističu od onoga koji se proizvodi u Hrvatskoj. Ovaj je primjerice stigao iz Poljske i nije namijenjen proizvodnji klasičnih cigareta. Usvojili smo jednu tehnologiju šiša stripsa, znači sitni strip za nargilu. To radimo u prohodu, naravno smanjenim kapacitetom. Međutim, to nam otvara mogućnost na godinu da ugovaramo i ostale dobavljače, odnosno prinuđeni smo pogon držati u što većem opsegu rada kako bi mogli zadovoljiti i potrebe, znači i djelatnike i materijalne troškove, a isto tako i obaveze prema našim kreditorima. Želimo ići napred, tako da mi planiramo ne smanjivati površine baš zbog uvjeta koje se dešavaju oko proizvodnje duhana, znači porast cijene duhana što ide u prilog proizvođačima, a naša je funkcija da unaprijedimo proizvodnju kooperanata na taj način da ćemo i dalje težiti i povećavati površine pod navodnjavanjem, što u konačnici znatno povećava dohodak proizvođačima, a na taj način i mi sebi osiguramo veće količine duhana, a ti duhani su znatno kvalitetniji, znači cilj je obostran. Cilj im je i imati kvalitetan odnos s kooperantima, pa će im ovogodišnji urod isplatiti već za nekoliko dana, početkom prosinca. Obitelj Marić iz Vrbanje poljoprivredom se bavi 45 godina. Obrađuju 200 hektara zemlje uz ratarske, siju i povrtlarske kulture. Papriku, zađinsku papriku, kupus. Sadnja, navodnjavanje, obrada, zaštita, branje, pakiranje. Sve sami rade. Jedino kupuju sjeme. Vrijeme im ove godine nije bilo suradnik, te je unatoč sustavu za navodnjavanje prinos u odnosu na prošlu godinu značajno manji.
Marićevi iz Vrbanje poljoprivredom se bave 45 godina. Obiteljski posao započeo otac Darko, a kasnije su poslove preuzeli sinovi. Otac priznaje, snašli su se bolje nego on, no treba reći da su im strojevi olakšali posao. Začinsku papriku proizvode 12 godina, ali na tome nisu stali. Osim paprikom bavimo se ratarstvom, uzgajamo znači uljanu repicu, soju, pšenicu, kukuruz, a od povrtlarskih kultura osim začinske paprike proizvodimo baburu, rogu, kupus i karfiol. I bijeli luk. Sijanje, kopanje, branje, navodnjavanje, prerada. Proces proizvodnje paprike zahtjevan je i dugotrajan. Proces proizvodnje paprike počinje već krajem trećeg mjeseca gdje mi sjemenke sadimo direkt u zemlju. Znači imamo specifičnu proizvodnju, ne proizvodimo rasadu, nego direkt sadimo sjeme u zemlju sa jednom pneumatskom sijačicom koja je za povrće. Nakon toga ide sistem za navodnjavanje, sve dok ne nikne plod. Nakon nicanja ide kultiviranje, kopanje. Problem je što nema još dosta sredstava za prskanje protiv trave, tako da papriku znamo po 3-4 puta kopati do kraja ljeta. Nakon toga idemo na branje, paprika stoji još nekih tjedan dana ubrana, potom ide na proces sušenja traje, znači ajmo reći nekih cirka 10 dana dok se plod ne osuši, potom prebiremo plodove i te zdrave plodove meljemo, nakon toga vozimo na pakiranje i kreće prodaja. Davno je to postala svakodnevica ove obitelji u kojoj posao obavlja 8 osoba, a tijekom sezone kada je rad na vrhuncu zaposlenih bude i 20. Malo nam je problem skupiti radnu snagu, ali evo, borimo se i snalazimo se nekako. Neće ljudi više da idu raditi, toliko i dosta ljudi se iselilo i neće niko da dođe onda. Nema niko u stvari. Ni vrijeme im nije bilo ovogodišnji suradnik. Unatoč sustavu za navodnjavanje, vrijednom 500.000 kuna, suša je bila jača. Ove godine nas je suša dosta oštetila u poljoprivredi što se tiče prinosa i svega. Iako imamo sustav za navodnjavanje, ali su temperature bile prevelike da biljka uopće nije mogla funkcionirati. No rezultat nije izostao. Paprika je gotovo rasprodana, obitelji Županjske Posavine lijepom pričom koju predvode mukotrpan rad i ljubav, prkosi situaciju u kojoj se nalaze mnogi Slavonci. Jako lijepa. Radi se ono što se voli, tako da je super. Zadovoljni smo, može se zaraditi kad se sve sračuna. Godine iskustva uz kontinuirano usavršavanje u poslu koje, kako naglašavaju, nikad nestaje, urodile su plodom. Njihova ponuda je raznovrsna. Proizvodimo začinsku papriku, ljutu i slatku, dimljenu, tucanu i proizvodimo baburu i rogu za kiselit. Pa najbolje nam je ova ljuta i slatka paprika jer smo se za nju najviše opredijelili i na nje najviše proizvodimo. Ivanova žena, 26-godišnja Mirna, magistrica je fitomedicine. U Slavoniju se vratila slučajno. Posao je u Zagrebu imala, no pobjedila je ljubav. Kad sam završila fakultet, nudio mi je se i posao u Zagrebu, u Recki, ali ja nisam takav tip i nije bila moja struka, mada sam bila spremna i pokušati nešto novo, zato što kod nas ovdje nije baš bilo lako pronaći fakultet i da još bude struka. Onda sam upoznala tu Ivana i dogodila se ljubav i tako sam ja uz njega isto se malo više uvodila u biti u poljoprivredu jer sam ja završila fakultet, a on ima dosta iskustva ipak i prakse što je nama dosta falilo na fakultetu. Nekoliko vrsta paprike na čelu s ljutom osvojile su tržište, a svoj proizvod prodaju izvan granica Hrvatske. Što i ne čudi jer svojim kupcima jamče da kupuju zdravstveno ispravnu papriku. Nosimo na veterinarski, dakle, zavod u Vinkovci, imam mljevenu papriku, tako nakon što je oni ispitaju, dobijemo rezultate je li paprika bakteriološki ispravna i da nema nikakvih aditiva, umjetnih boja i nekih stvari koji utječu na njenu kvalitetu. A kvaliteta je prioritet, samim time i ključ uspjeha. Naša i uvozna, tvrdi Ivan, ne mogu se niti uspoređivati. Mislim da je neusporediv, zato što je ono industrijska proizvodnja. Oni suše na visokim temperaturama papriku za par sati, dok mi to radimo sve ručno. Paprika se suši na suncu, ide na dosušivanje u sušaru, potom se prebiru plodovi, melju, kidamo stapke. Ne može se usporediti kvaliteta nikako. Od otvaranja granice i ulaska u EU nisu dobili puno. Nije se ništa promijenilo, mislim da je se to još lošije odrazilo za poljoprivredu, zato što se sad uvozi roba, nema granica, nema kontrola, nema carine, znači još lošija se roba uvozi i tako da mislim da to nije dobro bilo za poljoprivredu. Unatoč otvorenom tržištu u Vrbanji su prednosti brojne i dovoljne za život na selu. Jako jednostavnije u svakom slučaju što se tiče i veličine sela i veličine, znači, jednog grada.
Imamo sve svoje domaće, znači ja u Zagrebu sam, jesam imala domaće, ali uvijek kad vam nešto, znate kako ide, fali, znači morate se, ono, prisiljeni ste uzimati neke stvari koje inače možda ne biste ovdje, ne znam, imate šta i radite kod nas. Primjera, mi cijelo ljeto, znači cijelu sezonu, proljeće, ljeto, jesen imamo posla, tako da mislim da i može se zaraditi, a i svaka mlada osoba koja želi nešto radi, da ako ima i malo volje i mogućnosti u biti, može. Može se, dokazuje to vrbanska obitelj godinama. Slučaju ništa ne prepuštaju, plan za sljedeću godinu već imaju. Pa u planu za sljedeću godinu nam je znači povećati proizvodnju još začinske paprike, bar za 1 hektar. Do sada smo imali 5 hektara, sad planiramo povećati za 1 hektar. Povećali smo proizvodnju bijelog luka i dalje ovu ostalu papriku i povrće. Proces su zaokružili i obavljaju ga gotovo u cijelosti sami. Koliko je važno ići u korak s vremenom, odavno su shvatili. Društvene mreže nisu im nepoznat pojam. Svoje proizvode izlažemo znači na sajmovima, sajmovima zimnica. Imamo dosta znači trgovina u kojih prodajemo, sada oni izlažu naše proizvode, tako da smo zadovoljni. Preko internet stranice, znači web stranice. Sjajna paprika, čija je kvaliteta nadaleko poznata i potvrđena, ipak ima jedan sastojak koji se izdvaja. Ljubav je pobjedila svakako. Proizvodnju božićnih zvijezda županjska cvjećarska obitelj započela je sa skromnih 300 komada. Danas, 10 godina poslije, u 2 plastenika površine 800 četvornih metara proizvode 6500 komada božićnih zvijezdi. Jedini su proizvođači božićne zvijezde na području Vukovarsko-srijemske županije. 99% asortimana su im crvene zvijezde jer su i najviše tražene. Ovo je svakodnevni ritual za županjsku cvjećarku, posebice u dane prije nego ovaj prelijepi cvijet krene put tržišta. U 2 plastenika površine 800 četvornih metara 6500 je božićnih zvijezda. U odnosu na prošlu godinu 500 komada više. Jel nam je falilo za naše cvjećare? Zato smo ubacili nešto više, odnosno popunili smo kapacitet koliko može stati. Taj, nazovimo luksuz, ova cvjećarska obitelj mogla si je priuštiti jer su jedini na području Vukovarsko-srijemske županije koji se bave ovom proizvodnjom. Uz to, kada imate osigurano tržište kao oni, onda u dogovoru s onima za koje radite možete i planirati proizvodnju. Tako su ove godine proizvodnju povećali za količinu koja im je nedostajala prošle godine kako bi sve cvjećarnice opskrbili cvijetom. Uz njih zvijezde plasiraju i u jedan trgovački lanac. Ali da bi proizvodili više božićne zvijezde trebaju vam i uvjeti određeni. Mi trenutno imamo ove kapacitete koje imamo i nismo u mogućnosti više proizvoditi. Od 6500 koliko je sad. Tako je, znači to je naš nekakav limit koliko nam stane i to je možda malo i pregusto, ali više ne ide. Unatoč tome što su jedini proizvođači božićne zvijezde na ovom području, probiti se na tržište s obzirom na uvoz nije im bilo lako. Kvaliteta im je bila vodilja. To je jedan od uvjeta, a drugi uvjet je to što ta naša božićna zvijezda traje. Znači ona nije prošla temperaturne šokove, vrlo je brzo iz proizvodnje došla do krajnjeg kupca i to je povratna informacija jako dobra. Ljudi su zadovoljni jer puno duže traje nego kad kupe koja dođe iz uvoza, koja ide u centralna skladišta dok se razveze po trgovinama, ona se prehladi jer je osjetljiva na hladnoću i to su neke pozitivne stvari kod domaće proizvodnje. Koja traje nekoliko mjeseci i zahtjeva bdjenje nad zvijezdom. Proizvodnja je iznimno zahtjevna. Proizvodnja kreće već u ljeto, znači tamo početkom 7. mjeseca kad dobivamo presadnice i znači njen uzgoj traje evo sve do 11. mjeseca, znači nekih 4,5 mjeseca traje njena proizvodnja. I proizvodnja nije nimalo jednostavna,
Znamo i svi kako je i ovo ljeto bilo jako vruće, to njoj isto nije odgovaralo. Pa onda kad zahladi, traži temperaturu da se ugrije i tako. To su, vrlo, vrlo je to sofisticirana proizvodnja. Nije lako proizvoditi božićnu zvijezdu. Suočavate li se s bolestima? Naravno, ona je isto tako podložna razno raznim bolestima. To treba, moramo stalno pratiti. Ako se nešto pojavi, na vrijeme reagirati jer ne dozvoli da se nekakva bolest proširi, jer onda kad uzme maha, to je teško onda. Uz to što je zahtjevna, koliko je skupa proizvodnja? Pa dosta je skupa. Prvo, skupe su presadnice, pošto to moramo uvoziti izvana, jer u Hrvatskoj nema, znači, proizvođača presadnica božićne zvijezde. Druga stvar je grijanje, znači to je jedna velika stavka gdje morate ju dobro ugrijati, ona neće procvjetati ako nema temperaturu. I to je jedna od većih stavki. Pa onda idu, znači, ne znam, hranjivo, pa sve drugo što prati jednu proizvodnju. A da je riječ o zahtjevnoj proizvodnji, bilo je poznato županjskim cvjećarima već na samom početku ove cvjetne priče u koju su krenuli prije 10 godina. Te prve godine na tržište su plasirali 300 komada božićnih zvijezda i sve odmah prodali. Osim što je to za njih bio poslovni izazov, bila je to i prednost, naravno, koju su znali iskoristiti. Mi smo sretni da se pokrijemo, da nešto nam i ostane i da radimo. Čujte, ako proizvedete ovako nešto, a nemate to gdje plasirati, onda to je isto problem, jel? Naravno, ne računajući vaše sate koje vi ovdje provedete. To nikad ne računamo, to je onako više. Nećemo reći da je to hobi, ali čujte, to ne možemo računati. Kad bi to sve računali, ne bi se mogli uklopiti. Osluškivali su Lucićevi želje kupaca, pa su tako 99% proizvodnje usmjerili prema crvenim zvijezdama. Preostalo su bijele i pink. Tradicija je tradicija, radimo 99% crvene, a ostalih boja radimo možda 1-2%, jer uvijek imamo nekih kupaca koji žele nešto drugo, imaju drugačiji ambijent u kući, žele si to uklopiti sa božićnom zvijezdom, tako da imamo i za one zahtjevnije i za ljude koji klasiku vole. A vole i da im zvijezda što duže traje. Mnogi griješe te drže na hladnom mjestu, previše zalijevaju. Zvijezda voli sobnu temperaturu i svjetlost. Znači, božićna zvijezda voli toplu prostoriju. Ne može biti pretoplo, znači nekakva naša sobna temperatura gdje nama odgovara. Svjetlost, to je isto jedna od bitnih. I treća stvar je zalijevanje. Znači, režim vode mora biti takav. Znači, ne smijete ni previše zaliti, a ni premalo. Nikako zalijevati u ukrasnoj posudi, znači treba svaki puta biljku izvaditi zalit, kad se okapa vratiti na njeno mjesto. I ovisi, znači, o temperaturi u kući. Ako imate, ne znam, 23-24, možda ćete morati 3 puta tjedno, neko ko ima malo nižu temperaturu 2 puta tjedno, to je nešto što morate sami procijeniti. Ako je biljka lagana, znači da joj treba vode. Ako biljku uzmete, teška vam je u ruci, znači ne treba vode. To je nešto što svako od nas mora osjetiti. Jer nema nekakvog sad recepta, ne znam, koliko joj dodati. To morate sami osjetiti koliko joj treba, znači od uvjeta do uvjeta. Isporuka zvijezda iz plastenika krenula je prije 25. studenog. Mnogi su je kupovali za Svetu Katu kao dar za imendan. Plastenici se iz dana u dan polako prazne. Ja se nadam, mi proizvođači volimo što prije to bolje, da smanjimo ta troškove grijanja, ali ja vjerujem tamo do polovine 12. mjeseca da će biti prazan. Jer isporuka krene, evo i sami ste rekli, puno ranije, znači već za određene prigode, za imendane, za Svetog Nikolu, za prvi advent ljudi žele biti, u stvari htjeli bi tu zvijezdu imati duži period, ne samo za Božić i božićne blagdane, nego i duži period jer je lijepa biljka i ovako za vidjeti u prostoru. S obzirom na to da komuniciraju sa svojim kupcima, zanimalo ih je koliko su je uspjeli najduže zadržati. Nekima je to doista uspjelo. Ima jako puno naših mušterija koje nam dolaze u proljeće i kažu da im je još uvijek zvijezda živa i da još uvijek ima cvjetove na sebi, tako da nam je to drago čuti. I svake godine se sve više njih javlja, jer svake godine sve više educiramo naše kupce kako ju održati, kako s njom postupati da vam što duže ostane. Pa neki čak sačuvaju i za iduću sezonu. Naravno, ne procvjeta ona kao ove naše, jer to su drugačiji uvjeti tijekom cvjetanja, ali čujte,
biljka je živa i to nam je veliki plus. Zapravo dokaz da su proizvodnju usavršili i da prodaju kvalitetne zvijezde, jer kvaliteta je temelj da uz pravilno održavanje zvijezdu sačuvate što duže. Božićna zvijezda pripada porodici Mlječika. Zbog toga što cvate u razdoblju pred najradosniji kršćanski blagdan, postala je simbol Božića i nezaobilazan ukras gotovo svakog doma. Toliko u ovom izdanju Zlatne doline. Poljoprivredne teme na programu su sljedeći tjedan u isto vrijeme. Hvala za pozornost. Doviđenja.